Srednja škola Bedekovčina sagradila je vinogradarski praktikum u vlastitom aranžmanu. Kako? Pogledajte u prilogu Nenada Kralja. Pritisnuti bremenitim vremenima, djelatnici srednje škole Bedekovčina krenuli su pomalo neobičan poduhvat. Razmišljali smo kako doći do objekta, evo, upravo ovako, gdje bi mogli vršiti preradu, dakle, poljoprivrednih proizvoda i spremanje, skladištenje. Onda je nastala jedna situacija vezano za naš zavod za graditeljstvo, gdje mi zapravo radimo ispitivanje građevnog materijala i certificiranje, da smo sve manje mogli naplatiti svoje usluge, obzirom da je graditeljstvo, da kažem, proizvodnja stajala, a imali smo značajni, da kažem, ili znatni dugovanja od poduzeća za koje smo radili usluge, i onda smo se odlučili da čim prije zapravo kompenzacijom povučemo građevni materijal. U srednjoj školi Bedekovčina postoji graditeljsko učilište sa ekipom stručnih učitelja, te je zaključeno da oni zajedno sa učenicima mogu sagraditi ovaj objekt. Nevjerojatno zapravo zgodno i korisno, gdje učenici rade na stvarnom objektu. Dakle, nema nekog suhog, da kažem, zidanja, pa ružanja i tako dalje. Dakle, objekt je sagrađen od iskopa do, evo, krovišta, a da nismo platili ni jednu kunu bilo kakvih radova. Sve sa našim učenicima za vrijeme praktične nastave i sa stručnim učiteljima. Ovo je sjajan primjer suradnje dvaju odjela škole u kojem su učenici iz graditeljske struke obavljali praksu na stvarnom gradilištu, a učenici poljoprivrednog usmjerenja će imati dalje gdje učiti u stvarnim uvjetima. Kakve kadrove obrazuje poljoprivredno učilište? Pa u našoj školi, znači na području poljoprivrede, obrazujemo poljoprivredne tehničare. To su dvije generacije sad, treći i četvrti razred. Imamo prvi i drugi razred, to su agrotehničari, eksperimentalni program. Još 4 škole u Hrvatskoj imaju taj program. Osim tih 4-godišnjih imamo i 3-godišnje programe, vrtlar i cvjećar. Imamo planove i s drugim programima, 3-godišnjim i 4-godišnjim, ali Ovaj podrum danas koji je otvoren, u biti koja je njegova uloga u nastavi? Ovaj školski podrum je zapravo praktikum za vinarstvo. Imamo teoretsku nastavu i onda uvijek se prati u praktičnom dijelu ili u vježbama. Mi do sada nismo imali mogućnost u vlastitim prostorima odrađivati vježbe iz vinarstva, nego smo odlazili u posjet vinarijama, što je skromno, znači ne možete vi odraditi sadržaje kako vam plan i program nalaže. Za razliku od sada, kad mi u tom podrumu imamo svu potrebnu opremu od dopreme grožđa preko prerade do konačnog finalnog proizvoda, odnosno vina. Vidimo, tu je jedan lijep voćnjak, jabuka, sve je prepuno jabuka, dozorilo je. A inače, dosta se ljudi žale po Zagorju da je jabuka ovu godinu malo, pa u čemu je tajna? Tajna je u rezidbi, znači treba dobro rasporediti rodnost kroz ove godine, da bi onda imali redovitu rodnost i sljedeće, da se ne dogodi ono što mi zovemo preletkovanje. Znači da sorte, neke sorte su naravno sklonije tome, da jednu godinu rode puno, pa onda odmor. Koliko površinu obrađuju učenici srednje škole? Škola ima svojih nekakvih više od 10 hektara zemljišta, međutim to je dobrim dijelom glinište, neplodno tlo. U zadnjih 7 godina je škola kupila približno hektar i taj hektar, na tomu hektaru mi zapravo imamo svu praktičnu nastavu. Znači nemamo mi ničega puno. Ovaj voćnjak je s 300 voćaka na nekakvih 1000 kvadrata. Evo tu imamo vinograd koji još nije u rodu, imamo plastenik s hidroponskom proizvodnjom, imamo sva područja poljoprivrede zastupljena, ali na jednoj površini koja je prilagođena Zagorju i našim uvjetima zapravo. Pa u biti sama zemlja je u Zagorju teška, ilovasta, glinasta, pa onda možda i to malo pripomaže u stjecanju iskustva učenicima.
Bedekovčina i zemlja u Bedekovčini. Kad sam ja prije 10 godina počela raditi, ja nisam mogla vjerovati da u toj zemlji bilo što raste. To je glina. Bedekovčina je poznata proizvodnji cigle, a ne po poljoprivredi. Međutim, već smo mi dobrim dijelom to tlo obradili u sve moguće agrotehničke zahvate i popravili kvalitetu i uspijevamo. Neke godine malo teže, neke godine bolje, ovisno o vremenskim prilikama.